Što je nekrotizirajući enterokolitis? Nekrotizirajući enterokolitis je gastrointestinalna bolest koja prvenstveno pogađa nedonošćad i novorođenčad. Bolest uzrokuje smrt intestinalnog tkiva i može uzrokovati ozbiljno oštećenje organa ili uništenje crijeva. Uzrok ovog poremećaja je nepoznat, iako je teoretizirano da bi manjak protoka krvi u crijevima ili crijevima mogao spriječiti proizvodnju sluzi koja štiti crijevni trakt. Neki liječnici vjeruju da bakterije također mogu uzrokovati stanje. Bole se gotovo uvijek nalazi u novorođenčadi koja je ili bolesna ili preuranjena i obično se razvija unutar prva dva tjedna nakon rođenja. To je jedan od najčešćih i najtežih gastrointestinalnih poremećaja kod prevremeno rođenih beba. Dojenčad rođena rano imaju nezrelo crijevo i obično imaju problema s probavom hrane i dobivanjem dovoljno kisika. Osim toga, njihovi organi su skloni infekciji i osjetljivi na promjene u protoku krvi. Kada se ovi problemi kombiniraju, rizik za razvoj nekrotizirajućeg enterokolitisa je značajno povećan. Simptomi nekrotizirajućeg enterokolitisa uključuju napetost u trbuhu i trbušnu osjetljivost, nepodnošljivost hranjanja ili nemogućnost jedanja, proljev i povraćanje, krvu u stolici, letargiju i nestabilnu temperaturu tijela. U rijetkim slučajevima može se razviti rupa ili perforacija u crjevima, što omogućuje bakterijama da produ u trbuhu. To može uzrokovati životno opasnu infekciju poznatu kao peritonitis ili upalu crijevnog zida. dijagnoza nekrotizirajućeg enterokolitisa obično se potvrđuje rentgenskim snimanjem. Liječnik će potražiti abnormalni uzorak plina u stjenkama crijeva ili zraka u trbušnoj šupljini, što ukazuje da je stanje prisutno. Kirurg može izvaditi tekućinu iz trbuha kroz iglu kako bi utvrdio postoji li perforacija u crijevu prije početka liječenja. Ako liječnik posumnja da dijete pati otok poremećaja, hranjenje će biti zaustavljeno i cijev će biti umetnuta u želudac kroz nosne prolaze radi oslobađanja plina i uklanjanja viška tekućine. Drugi tretmani za nekrotizirajući enterokolitis uključuju antibiotsku terapiju, zamjenu formule ili majčino mlijeko intravenskim tekućinama, te kontinuirano praćanje abdomena putem rentgenskih snimaka i fizikalnih pregleda. Ako dođe do perforacije u crijevima ili se razvije peritonitis, neophodno je operirati liječenje stanja. Tijekom operacije, Mrtvo tkivo se uklanja iz crijeva i izvodi se kolostomija. Kolostomija je kirurški zahvat u kojem se debelo crijevo dovodi kroz zid. Čvrsti otpad će se zatim odvoditi u vrećicu pričvršćenu za trbuh. Crijeva se kiruršku ponovno povezuju kasnije, obično nakon nekoliko tjedana, kada su se infekcija i upala smanjile. Ako novorođenče ili prerano rođeno dijete počne razvijati simptome nekrotizirajućeg enterokolitisa, dijete treba odmah odvesti u bolnicu na liječenje. Iako je stanje vrlo ozbiljno, brzo i agresivno liječenje obično će poboljšati konačni išod. Ako se ne liječe, mogu se pojaviti ozbiljne komplikacije, pa čak i smrt.